lijepo mi je se voziti na biciklu, lijepo mi se voziti na romobilu, lijepo mi se igrati u parku, na igralištu i volim se igrati u vrtiću. Volim grad Koprivnica. Tu sam maltene se rodila, tu sam prijatelje stekla, škole završila, tu radila 30 godina i tak. Normalno da mi je priraslo srcu. Ja sam prije 50 godina otišla s Koprivnice i opet sam se natrag vratila. Jer mislim da je to najlepši grad na svijetu. Recite mi, molim vas, što su to lokalni izbori i kako komentirate ovogodišnje izbore? Ptice imaju jaja i tam sjede dok se izležu mali. Ove je 2013. izborne godine potvrđena odluka građana da nova, stara gradonačelnica Vesna Želježnjak upravlja gradom u sljedeće 4 godine. Omjer snage u gradskom vijeću promijenjen je i ulaskom novih lica u politiku raznolikost političkih mišljenja već je vidljiva. Koprivnica je već dugo u Europi, što govore i brojne nagrade Europske unije, ali i napisani i provedeni razvojni projekti financirani iz fondova. Već su europski novci utkani u koprivničke projekte, no sada se očekuju i veliki, vidljivi zamašnjaci za budućnost. Svi političari dole plaća, a da mi pomognemo kak i mi mali sirotinji, tak da i oni. Ja bi im sve to srezala do dna. Koprivnica je grad znanja. Kako napreduje projekt Kampus? Nikad nisam čula za to. U svemirsku školu mogu ići samo sa promatranje teleskopa i tamo se treba ići samo sa 16 godina. S velikim uzbuđenjem očekujemo razvoj gradskog, usudili bi se reći, najvećeg projekta vrijednog 30 milijuna eura, Kampusa. Osim sveučilišnog dijela, u kampusu se ubrzavaju građevinski radovi vrijedni 16 milijuna kuna obnove infrastrukture. Tako će sljedeće godine biti dovršena rekonstrukcija zgrade za koju je grad iz Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost dobio 1,8 milijuna kuna subvencije za sustav za korištenje obnovljivih izvora energije. Cijeli će kampus biti niskoenergetski sa minimalnom emisijom CO2. Po svim kriterijima projekt budućnosti, usklađen sa strategijama Europa 2020 te razvojnom politikom države. U kampusu će se razvijati znanost. To je gradski cilj. Sveučilišni grad u kojem studenti stječu znanja inovativnim pristupom koji potiče kreativnost. Ta je energija mladih ljudi potrebna za naše gospodarstvo, ali i zajednicu u cjelini. Medijsko sveučilište danas pohađa 291 student u 3 smjera, a dopusnicu je, prema riječima ministra Jovanovića, izvjesno uskoro očekivati. Oduvijek sam htio studirati novinarstvo, iz istog razloga nisam u Zagreb zbog toga što tamo se znači sve vrši na teoriji i jednostavno veće grupe ljudi i mislim da bi na ovom fakultetu mogla naučiti puno više nego tamo. Iz Varaždina sam i jako mi se sviđa i Koprivnica i ovo medijsko sveučilište zato što su profesori jako otvoreni, rado surađuju s nama i sviđa mi se sve ovo. Možete mi reći koliko je novaca Koprivnica dobila iz fondova Europske unije? Ne znam baš što. Ajmo se pričati o nečemu.
Do sada je iz Europe u naš grad stiglo nekoliko milijuna eura za projekte obrazovanja, prekogranične suradnje, raznih projekata iz okvira Europa za građane, uključivanje romskih zajednica u društvo, razmjena znanja, sustava gradskih bicikala, mreža za poduzetništvo. Europa je prepoznala i financira projekt Dinamo, projekt održive mobilnosti, najveći do sada, vrijedan više od 13 milijuna eura, od kojih će grad Koprivnica dobiti 800.000 eura. Uskoro će na ulicama našega grada voziti elektroautobus i gradski elektroautomobili. Zar budućnost već nije stigla? Što je to Inotek Koprivnica? Ne znam ni to. Gledati trebaš ga upiknuti s jednom robočom pikom, onda sa spavanje robota i onda ga trebaš staviti na krevet, onda pogledaš što se to nalazi u robotu. Onda on vidi da je to čovjek i onda ja mislim da su ljudi spašeni, onda to goni robota rastave u komadiće i gotov je. Onda je spase ljude. Innovation Technology Centar Koprivnica ili Inotek Koprivnica strateški je projekt za jačanje malog i srednjeg poduzetništva grada i otvaranje novih radnih mjesta. On nije samo to. To je mreža suradnje znanosti, tehnologija, industrije, lokalne zajednice i svih sadašnjih i budućih poduzetnika. Inotek će biti smješten u kampusu, unutar kojeg će se izgraditi laboratorij za analize proizvoda, testiranja i certificiranja, centar za istraživanje i razvoj, pogon za pakiranje i dizajn proizvoda, a mreža informacija i znanja bit će u dosegu poduzetnika posebno usmjerena na stvaranje inovativnih proizvoda i usluga s dodanom vrijednošću. To je nova platforma za postizanje cilja, a on je gospodarski razvijeni grad, lider u regiji, državi i prepoznatljiv u Europi, a temeljen na izvrsnosti. Podravka je ključan partner u ovom projektu, a njeni stručnjaci već su pri otvaranju Centra za izvrsnost u hrani i Kulinarske akademije, koje bi se isto tako nalazile i djelovale unutar Inoteka, koji se planira osnovati već ove godine. – 2018. grad će biti povezan sa Zagrebom brzom cestom i sagradit će se drugi kolosijek željezničke pruge. Dvije najvažnije dugo očekivane prometne poveznice, nužno potrebne za rast i razvoj grada. Grad je prošle godine uređivao i gradio svoje ceste, biciklističke staze, rotore, vodovodne i kanalizacijske mreže, osvjetljavao grad i brinuo o infrastrukturi. Spomenut ćemo samo jednu prometnicu i to Starogradsku cestu, koja je uistinu zasjajila. Sagrađena je i druga, a upravo se ovih dana počela graditi i treća šparna hiža sa novih 28 štednih stanova. Što je sve grad Koprivnica učinio da postigne cilj da bude niskoenergetski grad? Beru cvijeće koje travice da napravi si buketića kod kuće. To veze sa suncem bi imalo. Daj onako malo razmisli, kaj bi to moglo? Kad taj hladni zrak dođe do sunca, onda se sunce zaledi i onda nas više ne grije. Onda dođe zima i onda nam je sve hladnije i hladnije. A kad dođe opet ljeto, onda nam je opet toplo. A kad je jako sunčano, onda su toplinski valovi, onda nam je jako vruće. Pa onda moramo u ljeto imati kratke rukavi i bez rukavnika.
Koprivnica se odredila i u smjeru energetike. Želimo biti niskoenergetski grad i na tom putu već smo postavili visoku ljestvicu. Sagrađen je prvi niskoenergetski javni objekt Palača Pravde. Otvorit ćemo sunčanu elektranu, putem fonda sufinancirano je 15 projekata za postavu solarnih panela na privatne objekte, a u kampusu, kako smo već naveli, iskorištavat će se podzemna energija umjesto plina. Da se grad ne bi samo hvalio, hvali nas i nagrađuje Europa. Grad je primio nagradu Europskog energetskog tjedna Manage Energy Local Energy Action Award, nagrada u kategoriji Upravljanje energijom, koju je dodijelila Europska komisija. Osim toga, bio je uvršten među 5 finalista u jednoj od podkategorija stanovanje, i to za projekt Novo lice Koprivnice u kojem se gradi i zeleni kvart. Upravo taj će projekt u sljedećem razdoblju ponuditi šparne stanove za mlade i šparne obiteljske kuće. Kako, molim vas, ocjenjujete kvalitetu života građana Koprivnice? Volim živjeti zato jer imam tu prijatelje u vrtiću i zato jer mi je lijepo u gradu i volim biti u našem gradu Koprivnici zato jer je to meni najljepši grad. Ima puno grada i lijepa i mogu se igrati i mogu s tatom, bracekom, mamom, bakom, dedom ići na sladoled u gradu jer je tam jako lijepo. Mislim da sam jedanput vidjela u filmovima svemirce, samo se ne sjećam kad. Sve ovo oko nas je svemir. Život u gradu ove godine bio kulturno, zabavno, sportski, bogat. Knjižnica i čitaonica Fran Galović dobila je nagradu najbolje knjižnice u Hrvatskoj. Koprivnica je dobila 3D kino, a u Domu mladih održano je više od 250 raznih programa, od kojih je ljetna pozornica postala pravi biser. Ludens teatar nas je počastio s kazališnom premijerom od stoljeća 7. i organizacijom ljeta u Ludensu, za vrijeme kojeg smo uživali u 4 predstave na otvorenom. U muzeju smo uživali kako u izložbama, tako koncertima, dječjim igrama i drugim zabavnim aktivnostima. Gradski bazen utvrdio je svoje mjesto kao sportski i rekreacijski centar grada. Otvaranjem sportskog centra rekreira se više od 4,5 tisuće osoba mjesečno, dok 300-tinjak djece svakodnevno trenira na bazenu. Otvorena je i sauna, a ove godine bit će u funkciji još 2 nove dvorane. Renesansni festival bio je i ove godine sjajan i posjećen. Turistička atrakcija po kojoj je naš grad postao prepoznatljiv. Obnovom bedema otvorit ćemo još veće turističke mogućnosti koje ovaj kraj može ponuditi. Grad Koprivnica može sa ponosom reći da je sportski grad. Brojni sportaši postizali su uspjehe, no spomenut ćemo nažalost samo neke. A to je tjelograditelj Pero Tomas, svjetski prvak, Denis Pleše, državni prvak u triatlonu, te Domagoj Buhinjak, državni prvak u K1 boksu. Svijet ostaje na mladima, a mi stari ćemo njima pomoći. Ja vam pomogla koliko mogu. Svima pomažem i danas idem pomagati. Vidim da bi trebao imati nove knjižnice sa bilježnicama i novih knjigama malinima. Želim da imaju nove škole i nove kioske. Ne trebaju puno mijenjati, samo trebaju razmišljati ljudski i gledati kako mali čovjek živi i onda će dobiti odgovor. U Google radimo na nekoliko projekata, a neke od njih imaju veze i sa Hrvatskom. Koliko vidimo u vijestima, situacija u Hrvatskoj je sve povoljnija. Nadam se da će kriza u kojoj je Hrvatska bila proteklih nekoliko godina uskoro završiti. Nadam se da će svima nama iduća 2014. biti puno uspješnija od prošlih nekoliko godina. Koprivnica mi je dragi grad, u Koprivnici su odrasla moja djeca, iz Koprivnice dolazi moja supruga. Puno vas pozdravlja Boris Debić iz Silicijske doline. Dobro, ja bih htio prvo svega pozdraviti sve građane i prijatelje u Koprivnici, jer na koncu ipak sam u Koprivnici rođen i dobio sam nagradu grada i puno ljudi poznajem. I reći ću samo jednu jednostavnu stvar koju mi svi znamo već, jel? Gledajte, ako želimo napraviti bolju Koprivnicu, to ovisi prvo svega o nama i po izboru ljudi koje ćemo staviti tema. I to se može. Dakle, tajna je u nama,
uvijek treba financija, ali nećete me nikad uvjeriti da nema dovoljno financija u Koprivnici, jer kad ja gledam i kad se vozim i šećem po Koprivnici, to ne izgleda ništa lošije nego Švicarska. I to je u našim glavama. Prema tome, taj pozitivni efekt, ta bolja, ta buduća Koprivnica je u nama. A ona će sasvim sigurno biti jedna pozitivna biozelenjava, tako da kažem. A razmišljajte kao u športu. Mi smo pobjednici. Idemo pobijediti. Hvala i sve vas ljubim i sve vam želim sve najbolje. Davor Pavuna, kuku iz Švicarske. I ne mogu više pričat. Želim ići van.